Ordinacije novog doba su one u kojima se pacijenti osjećaju ugodno i opušteno, dok su one bijele i sterilne stvar prošlosti. Danas ćemo pokazati kako smo uredili polikliniku doktorice Jelene Jakić. Ordinacija poliklinike posvećene estetskoj dermatologiji i internoj medicini nalazi se u zgradi u novogradnji i prostire se na 160 kvadrata. Iako je riječ o poliklinici, ideja je bila postići dojam luksuznog hotelskog prostora kako bi se pacijenti osjećali ugodno. Zato smo birali kvalitetne tkanine, zanimljive kombinacije materijala i detalje. Upravo to je vidljivo već pri ulasku, gdje je ideja realizirana zanimljivom kombinacijom zagasito ružičastog iverala i teraco uzorka, kao i zlatnih detalja. Dio čekaonice zamišljen je i realiziran kao dnevni boravak, što smo uvelike postigli toplim elementima kao što su ukrasni jasučići, slike i tepih. Prostor smo dodatno otvorili velikim ogledalom, što doprinosi željenom dojmu. U poliklinici djeluje nekoliko odjela, a obavljaju se i manji medicinski zahvati, pa je bilo potrebno osmisliti 4 zasebne ordinacije. Dominantni komadi u ovim prostorijama su umjetničke slike autorice Sandre Jurenović, koje prate dizajn ulaznog prostora. Posebno se ističe ured doktorice Jakić, koji nije uređen kao tipični ured, već kao oaza za odmor i druženje. U ovom prostoru želje mi je bila vlasnici pružiti osjećaj doma na radnom mjestu. Upravo smo to postigli ugodnim komadima namještaja, intimu smo osigurali zastorima, a dodatnu toplinu dao nam je tepih. U cijeloj poliklinici namještaj je rađen po mjeri i tako prilagođen potrebama svake pojedine prostorije. Iako se ovdje radi o uređenju poslovnog prostora, ovaj stil možete preslikati i na uređenje vlastitog doma. Obratite pozornost na kombinaciju materijala. Teraco uzorak i nježni dekor namještaja po mjeri dat će zanimljiv rezultat. Namještaj jednostavnih linija upotpunite pokojem zanimljivim komadom. Boja zlata u prostor će unijeti eleganciju i luksus. Ako vam se sviđa ovaj stil uređenja, za dodatnu inspiraciju posjetite portal InDesign.hr.